Na koji način se kontroliraju ovi koji su u samoizolaciji? Je li to isto nadležnost MUP-a ili? To je nadležnost MUP-a. MUP svakodnevno mobilizuje ljude koji su u samoizolaciji. Mislim da bi se još neke jedno ili dva puta dnevno zovemo hitni telefon da se osobno javi. Znamo da nemate ni dovoljno osoblja što se tiče MUP-a, hoćete li vi uopće stići to sve poloviti? Za sada sve naredbe koje izdao stožer stižemo. Povećanje broja ljudi u samoizolaciji, naravno da će nam iziskivati i osmrljavati znači, sam rad i operativni. I u tom smjeru razmišljamo o objavi ljudi koji su u samoizolaciji, odnosno njihovih imena, tako da mogu građani pomoći nam u samoj prevenciji, odnosno nadzoru tih ljudi. Da li ste kontaktirali niže dijelove zajednice vezano za, ajmo, primjer, mjesnu zajednicu, pa da oni se uključe u taj dio, kontroliranje ljudi? Mjesne zajednice su kontaktirali općinski stožere civilne zaštite i oni su uključeni u ovaj dio.